I Lugije, moram nešto da vi kažem. Kao što gledate, ovdje imaju bunjevi. Uprošla da ti pozvao napravi patok, kao što može vidite. Ama, ova sve go snima. Ama, gledam gore, ovako povlećujem da li znam da sam snimao. Gledam, ne snima. A ja snimam pola sat. Gledajte što sam napravio. Znači, sve u pičku mater, znači, neka se nosi. Znači, gledajte. Sine, lele, gledajte što sam napravio sve, a ne sam go objavio, znači... Majko mila. Ovak je video u sklop so... Ma što da pravim, Lugi, ovak je ga objavim posebno, znači... Nemam video da je pokažem nešto, nemam pojma. Gledajte što napravim, znači bunjevi ovdje su napravili, bundevi sam stavio, pat go znate, mislim u prošlom epizodu go snimam, ovdje kao što može vidjeti bunjevi. Ovakaš bunjevi, ovaka. Ovdje idemo ovdje, ušteš bunjevi, ovdje sam stavio za ukratno. Ovdje vidimo ogromna skulptura. I ovdje. Nisam ovdje kao što vi rekao, ovdje žbunjevima, kao što može vidjeti sa svetov krug, je još jedan krug da vidite da Lugije. Ovo posebno video ki ubijem, pa gledajte ono 5 minuti kad treba ovo sve što ovo snimam, može ne 5 minuti, 3 minuti, znači gledajte. Gledajte ko sam napravio i ovdje napravih pati, tamo napravih pati, i ovdje bundevi stavih i ova. Sve moram tako zvati.